Nakon više od mjesec dana izbjegavanja naših kamera, danas je s nama direktorica turističke zajednice Ana Hrnić, s kojoj ćemo razgovarati o aktualnim temama vezanih uz turizam. Gospođo Hrnić, dobar vam dan i dobrodošli u Dnevnik Dubrovačke televizije. Dobar dan, lijepi pozdrav. Možete li nam odgovoriti na ono pitanje koje nas muči već neko vrijeme, a to je na što će se utrošiti 14 milijuna kuna koje ste najavili vi, gradonačelnik grada Dubrovnika, vezano za marketinška ulaganja? Dakle, iznos od 14 milijuna kuna će biti utrošen u zajedničke marketinške kampanje sa pojedinim aviokompanijama. To ste najavili još prije mjesec dana. Koliko je novca do sada utrošeno? Tako je, za sad još uvijek nije utrošeno ništa novca jer se radi o tome da je dakle procedura trenutno zapravo koje se držimo, odnosno cijeli taj pripremni period i razgovori sa aviokompanijama traju duže nego što bi trajali naravno normalnim uvjetima, obzirom da jeli znamo svi kako se sad trenutno i planovi ne samo naravno naši, nego dakle svih aviokompanija i svih subjekata u svijetu, ne samo trenutno. Dani lete, a nismo utrošili niti jednu kunu od planiranih 14 milijuna kuna. Pravi se dakle plan, program, kriteriji, kako, što, zašto i s kim. Kažem, nije, najlakše je u konačnici izdefinirati taj neki medija plan prema kojem će se reagirati i prema kojem će se ta sredstva utrošiti, ali mislim da to treba i tekako dobro pripremiti i tekako mudro s tim novcem raspolagati, što je u ovim trenucima neizvjesnim, kažem, vrlo zahtjevan posao. 10. lipnja, kada planiramo imati prve rezultate te kampanje? Pa kampanja će se svakako produžiti, nadamo se, na jedan duži period. A što se tiče letova, ako na to pitate, kažem, za kampanju trenutno vam ne mogu i bilo bi neozbiljno od mene da dajem neke nepotpune, odnosno nekonačne i nedefinirane informacije. A što se tiče letova, evo, bili smo također svjedoci vrlo nezahvalnih situacija kada su se neke stvari najavljivale, a nisu se realizirale i zbog toga evo svi nekako smo oprezni u davanju takve vrste izjava i najava, jer shvaćamo da ono što jeli izlazi iz institucije je informacija koja bi... Održali ste 4 ili 5 ili još i više sastanaka vezano upravo na temu međunarodnih letova. Je li iti jedan urodio plodom? Pa svakako da je. Dakle, ti sastanci, prvi inicijalni sastanak koji je bio je krenuo da bismo mi definirali kako, kojim putem i u kojem smjeru ići. Vrlo je bilo bitno, također još je uvijek bitno, naravno, inputi koji imamo od zračne luke. Dakle, oni su nam tu bili ključni partneri da vidimo kako, prema kome i kojim putem krenuti. Od tada do danas je obavljen niz razgovora, još uvijek obavljavo i danas imam najavljeno još 2 razgovora sa aviokompanijama, kažem, u kojima se jednostavno situacija iz tjedna u tjedan mijenja i mi želimo imati jednu stabilnu sliku kako bismo donijeli najbolju moguću odluku. Nažalost, avioni, bez obzira na velik broj vaših sastanaka, ne slijeću u Dubrovnik, već u Podgoricu, samo jutros iz Budimpešte, iz Memmingena, a do kraja lipnja i 9 novih europskih država. Kada možemo očekivati prve međunarodne letove u Dubrovnik? Pa evo, vrlo nadamo se u skorim danima, prema najavama, dakle, za prvi bi trebao započeti Air Baltic, također tu i Belgija, najavljuje svoj let iz Brisela, Lufthansa, evo da nekoga sada ne izostavim, Austrian, Croatia Airlines također, nadamo se krajem ovog mjeseca da će početi letje. Dakle, evo, od 15. polako prema kraju lipnja očekujemo da će se polako uspostaviti taj međunarodni zračni promet. Predstavili ste 2 kampanje, jednu za strane goste, jednu za domaće goste. Možete li dati vašu ocjenu koliko su te kampanje uredile plodom, obzirom da sami znamo koliko je danas gosti u ovom gradu? Tako je, pa dakle prva kampanja je bila više usmjerena, ajmo reći, provedena je u periodu još uvijek lockdowna zapravo, tako da je ona, odnosno počela je u tom periodu i cilj te kampanje je bio evo da mi poručimo dakle gostima na ciljanim tržištima da je Dubrovnik tu i da po uspostavi dakle ponovno normalnih tih turističkih kretanja i po stabilizaciji situacije mi rado čekamo naše posjetitelje. Mislite li da će sezona biti na 30% prošlogodišnje kao što tvrdi dubrovački gradonačelnik? Pa evo, mi vjerujemo da je još uvijek to
nekakva realna brojka, ali evo, znamo sami, jednostavno kažem, znam da nije popularno to govorite, ali to je trenutno, nažalost, jedina činjenica da je situacija vrlo neizvjesna, pa evo, pratimo, mi se mjerimo po epidemiološkoj situaciji kod nas, koja je trenutno izuzetno povoljna i to je zasigurno jedna naša komparativna prednost, međutim, činjenica je da se situacija na našim emitivnim tržištima ipak mijenja i u tom smislu iz dana u dan i da jako puno, jeli, nama te brojke ovise zapravo o tome što će biti dalje. Zašto već više od mjesec dana izbjegavate kamere Dubrovačke televizije? Pa ne bih se baš čak složila s vama da je to više od mjesec dana, jer mislim da je moja izjava zadnja za Dubrovačku televiziju bila 19. svibnja, ali evo, nemojte me uzeti za riječ, ali čini mi se, provjerite, ali mislim da je tako bilo. A jednostavno, zagužvala se malo bila situacija. A i ovo... Ali istovremeno davate izjave drugim medijima intervju. Pa to se tako nekako posložilo sa vremenski jednostavno, a isto tako, evo sad ovo možemo i ovdje rekord, ali dogodilo se par puta odnosno da je vama trebalo nešto žurno kroz 20 minuta ili pola sata kada zaista nisam evo, bila dostupna, tako da nema nikakvog razloga da se izbjegava. Kažem, evo tu sam, ali možda nema baš niti kako bi rekla, svakodnevno se i nema, nažalost, što previše novo za reći. Također, kolegice iz odjela komunikacija su jednako, naravno, u suradnji sa mnom. Nije da ste baš ažurni što se tiče odgovaranja upita, bar našoj kući. Pa evo, ne znam, dajte mi primjer konkretan. Pa kolegice i Danijela Demarin-Hasanović i Mija Medvidović nekoliko puta su slale upite u posljednja 3 tjedna, ali baš odgovori konkretnih nema ili su vrlo šturi. Dakle, na temelju toga ne možete napisati niti 2 rečenice, a kamoli napraviti prilog. Da, ali pitanja su konstantno bila ista, a mi na ta pitanja jednostavno, nažalost, konkretna. Ta pitanja nemamo u tom trenutku konkretno. Ali, gospođo Hrnić, vi ste došli iz privatnog sektora. Htjeli ste biti javna osoba i raditi u javnoj instituciji, odnosno ustanovi. Je li vi shvaćate da narod ima pravo znati gdje se troši naših 14 milijuna kuna i da je naše pravo i dužnost to vas pitati? Apsolutno, ja to razumijem, podržavam i mi ćemo apsolutno pravovremeno javnost obavijestiti točno o svim koracima i svakoj toj kuni koja će biti utrošena. Hvala vam velika na gostovanju. Hvala vam lijepo. Evo, dragi gledatelji, kao što ste čuli i vidjeli, bila je to direktorica turističke zajednice Ana Hrnić. Naravno, nadamo se u budućnosti što boljoj suradnji. Prvi letovi za Dubrovnik, kako ona kaže, trebali bi krajem lipnja. Nadamo se da također neće produžiti za Podgoricu, jer to sigurno nitko od nas ne bi htio.